veliki, mali i oni najmanji. Ma lijepo vas je ponovno vidjeti u ovako velikom broju i nadam se da ste spremni za naše ovotjedne talente, urnebesno simpatične, malce sveznalce i beskrajno talentirane zvijezdice. Oni vam jedva čekaju ispričati svoje priče. A sada se udobno smjestite u svoj dvorac od mekanih jastuka, jer za početak slijedi crtež tjedna. Njega nam je poslala Slavica Ziber, pa uživajmo zajedno u njenom šarenom crtežu. Nakon šarenog crteža, vrijeme je za našu prvu ovotjednu priču. Hrvatsko debatno društvo u suradnji sa Ekonomskom i trgovačkom školom Ivana Domca te Srednjom strukovnom školom Vinkovci održali su drugu učeničku deliberaciju u gradu na Bosutu. Ideja cijelog procesa je bila da učenici osmisle i kreiraju prijedlog promjene u svojoj zajednici kojeg će predstaviti donositeljima odluka putem učeničkih deliberacija. Što su to srednjoškolci predložili? Saznajte u našoj prvoj rubrici. Učenici debatnog kluba Ekonomske i trgovačke škole Ivana Domca Vinkovci i Srednje strukovne škole Vinkovci zajedno sa svojim profesorima prepoznali su problem koji imaju u zajednici. Danas smo se sastali ovdje kao članovi debatnog kluba Ekonomske i trgovačke škole koje vodi moja poštovana profesorica Ivana Čorak. Kruna ovog našeg debatnog kluba i ovih naših skupova tokom cijele godine je ova deliberacija u kojoj ćemo pokušati riješiti problem nasipanog kamena prilazne staze između strukovne i ekonomske škole. To nama kao učenicima ekonomske škole stvara problem pri odlasku na bus, dolasku sa busa do škole, odlaska do trgovine, odlaska do pekare, ali kao što možete primijetiti, oko naše škole nema ni trgovine, ni pekare, ni ništa. Također, naši učenici, imamo puno učenika sa invaliditetom, i njima je skroz onemogućen taj prolaz i moraju ići skroz okolo, te smo se eto danas skupili tu kako bi riješili taj problem ili asfaltiranjem ili popločavanjem staze. Sad ćemo vidjeti kako ćemo mi to na kraju. Pa mi smo primijetili zapravo koliko to stvara problema. I stalno smo u školi pričali kao kako dolazimo u prljavi, pogotovo u mom razredu, to sam baš primijetila jer nas je puno sa sela i puno dolazi nas busom i prolazimo tim putem. Dolazimo prljavi, pa kasnimo na nastavu, pa obučemo nove patike, pa nam se poderu patike i tako. I onda smo zapravo cijelom, kad smo skupili to sve, odlučili da će zapravo to biti problem koji ćemo mi ići rješavati. Postoji još mnogo tu problema, ali eto, mi smo se odlučili baš za taj. To nije samo u moje ime, to je u ime svih 600 učenika ove škole. Dakle, podržali tu priču. Da. I profesori, i ravnatelji, i svi građani okolo što žive, s kojima smo došli nekakav kontakt, stvarno, ono, svi su oduševljeni s tim i nadam se da ćemo uspjeti. Ovdje smo se okupili danas kako bi riješili jedan gorući problem koji povezuje sve nas učenike, 4 u srednjoj školi. A taj problem smo primijetili još i prije i danas smo ovdje kako bi zamolili za rješenje, trajno rješenje toga problema. I radili smo zajedno u suradnji sa jedna strukovna škola, debatni klub i debatni klub Ekonomske trgovačke škole Ivana Domca. Imali smo neke međusobne debate i okršaje i tako smo vidjeli da zajedno možemo riješiti neki veći problem. Pa kako je okolina reagirala kad ste odlučili evo to ćemo riješiti? Pa svi su bili sretni, svi su nas potapšali po ramenu, samo naprijed, možete vidjeti to i stvarno bi bio od velike koriste se taj problem riješi. Već sad unaprijed razmišljate čega biste se još trebali dotaknuti? Trenutno ne u ovom trenutku, ali nadamo se da do kraja naših školovanja koji smo trenutno u debatnom klubu, jer smo većina svi treći razred, da ćemo još nešto, nadamo se, postići u tome. Dobro, i evo, što nakon današnje rasprave, nakon današnje debate? Pa ništa, kako prođe, vidit ćemo šta ćemo dalje, nadamo se da će biti razumni, da će imati razumijevanje za svoje učenike i da ćemo uspjeti u svom cilju.
Sara i Mateo aktivni su članovi debatnog kluba koji su sa nastavnicama Ivanom Čorak i Mirnom Dovhanj bili uključeni u razvoj debatnog modela građanskog odgoja i obrazovanja. Današnja rasprava i kako ovi učenici govore gorući problem okupio je oko 70 sudionika debatnog kluba te veći broj donositelja odluka. Oni su prepoznali kao jedan problem da postoji put koji povezuje 4 srednje škole, ali koji bi bio super da je asfaltiran zato jer bi bilo ugodnije hodati, brže, ne bi se prljali ne bi uništavali odjeću, tako da recimo oni su prepoznali to kao nešto što im je važno da bi se njihove škole još bolje povezale. A sam problem neasfaltiranog i neravnog puta do škole učenici su odlučili riješiti kroz debatu. Ono što mislim da je jako bitno u ovom slučaju je da stavimo mlade ljude i ljude koji mogu donijeti odluku i podržati njihove prijedloge u istu prostoriju. Da otvorimo taj neki prostor za dijalog i da oni međusobno vide kako mogu jedni drugima pomoći. Može se dogoditi, pojašnjava Penić, da neke stvari u zajednici već i postoje, a da ih mladi nisu ni svjesni. Stoga je ovakav oblik komunikacije dobar i u smislu povratne informacije donositeljima odluka u kojem smjeru mladi razmišljaju. Treba znati postaviti pitanje, samo je pitanje u komunikaciji da se oni uče argumentirano branditi svoje mišljenje i prihvatiti to da nije nužno da će biti po njihovome. Znači u bilo kojoj diskusiji treba se pomiriti s time da će možda ona izroditi neko treće rješenje koje će biti najbolje. Gorući problem ove učeničke deliberacije, sporna staza, u vlasništvu je strukovne škole, a srednjim školama je osnivač županija koja je već puno proračunskih sredstava uložila u rješavanju ovog problema. Prije par godina, ako vidite, tu je bilo livada, možemo reći, koja je bila i zapuštena u tom dijelu. Danas to vidite da je to moderno, da se to kosi na vrijeme, u mogućnostima svake škole. No, Bujedinović ističe kako učenici ne znaju, a danas će imati priliku doznati kako je ovdje predviđen projekt sportske dvorane, te nema smisla danas nešto napraviti i onda kroz neko skoro vrijeme i rušiti. Siguran je kako će osnivači i ravnatelji okolnih škola pronaći adekvatno rješenje na zadovoljstvo cijele zajednice. Možemo i mi biti ponosni na naše mlade generacije koje nam dolaze i neka ostanu tako budni, neka aktivno utječu na svoj život, odnosno da budu aktivni dionici svoje životne sredine, a samim time može svima nama biti bolje. Prilika je ovo da mladi ljudi iskažu svoj stav i mišljenje i to u dobi kada završavaju jedan ciklus svog života, a iskustvo u ovakvim debatama je nešto što će im dobro doći u budućnosti, poručuje predstavnik županije. Jedna tema, ali vrlo atraktivna tema za današnje vrijeme i moram pozdraviti ovakvu inicijativu. Moja generacija nije imala tu priliku, bili smo malo tiši u nekim stvarima. Današnje generacije su puno glasnije u izražavanju svojih stavova i to je nešto što će im svakako dobro doći u daljnjem kako školovanju, tako i životu. Znači, iskustvo koje je u svakom slučaju pozitivno. Kroz sudjelovanje u projektnim aktivnostima, mladi stječu praktična iskustva i trajna znanja koje će im pružiti temelj za aktivno sudjelovanje u društvu u budućnosti. Zaključeno je na drugoj učeničkoj deliberaciji u Vinkovcima. Zašto kiša najviše pada u jesen? I gdje to najbolje uspjeva kesten? Koliko pelodi može u letu sakupiti pčela? I koliko u Hrvatskoj ima ukupno sela? O svemu i svačemu pričali smo s vrtićarcima malim. Na sva pitanja oni su vam odgovore znali. Pozdrav, mali moji! Dobar dan, dobar dan. Ja mislim da sam ja na pravom mjestu. Jesam ja u Jarmini? Da, da. U dječjem vrtiću? Da, da. Odlično. I vas tu ima 8? Da, da. Da? Ne, nema. Ne. Koliko vas ima? Ima nas 5. Bravo. Znači, već ste naučili i brojati. Pa što znam koliko je 2 plus 3 isto. Koliko je 2 plus 3? 5. Bravo. Ok, prije nego što krenemo se... I 3 je 6. Bravo, vidim ja, vi ste neki pametni tu iz Jarmine. Idemo mi ovako, prije nego što mi krenemo sa razgovorom, idemo se malo bolje upoznati. Ja se zovem Daisy, a ti se zoveš? Kristina. Jako. Katja. Luka. Borna, već smo čuli. Borna, već smo ga čuli. Odlično, Borna, odlična ekipa. Nego, da vidim ja koliko ste vi to zapravo pametni. Koje sve boje mogu biti leptiri?
plava, narančasta, bijela, ali nekad je ona bijela, znaš, točkice, žuta. I koliko dugo žive? Stani, stani, roza isto. I roza. I ljubičasta. Koliko dugo leptiri žive? Pa žive jedno, skoro pa za uvijek. Skoro pa za uvijek. A koliko godina živi jedan medo u šumi? Jedno... A koliko je to puno? 14. 14, koliko ti misliš da medo živi u šumi? 100. 100 godina. Ti si isto htio nešto reći. 150, 18. Koja životinja može najviše živjeti? Vuk. Vuk. Najviše mogu živjeti mačke. Mačke, dobra. Ne, pčela, pčela mogu najviše živjeti. Pčela misliš da najviše živjeti? Da, pošto ako ti izgaziš, ako izgaziš ona... Što? Ako izgaziš ona se umrla, ali oni skoro pa zauvijek ne umiru. Oni zauvijek ne umiru. A što pčelice rade? Stani, skupljaju med da mogu ljudima davati med. Jel one baš skupljaju med ili skupljaju nešto drugo? Iz cvjetova skupi i napravi od toga med. Mm-hmm. A šta skupa sa cvjeta? Ono nešto je žuto. Kako se to žuto zove, ne znate? Ja znam. Odučak i onda oni to sve izmaze pa ovo da tako napravi. I koliko njih tih pčela bude u jednoj košnici? Ima ih jedno pa više od 200. Više od 200? Jel imaju oni neku kraljicu? Imaju, ne, imaju. Imaju. Kako se zove? Mama kraljica. Mama kraljica. I tata kraljica. Imaju tatu kraljicu. A bumbari su kraljice. Ko bumbari? Da. Bumbari su što pčela? Tate. Tate? Dobro. Meni su bila pčela iz prozora. Jesu te pčele dobre onda za nas ljude ili su loše za nas ljude? Dobre su, ali ono kad ono bježiš, mašiš rukama, ona te ubodu. I srnu ptisu kad mašiš ono. A, vidjeli smo se u parku pa smo probali. Da, ali nije nos. Koja je po vama najopasnija životinja onda? Osa. Osa? Trnje. Kako? Medved. Medved, ko je za tebe najopasnija? Bumbar. Bumbar. Ko je tebi najopasnija životinja? Bumbar. Isto, a tebi? Bumbar. Zašto vam je bumbar najopasniji? Ja volim bumbar. A medo, kad vidiš medo, penji se na drvo. A ja misliš da se medo ne može popet na drvo? Može. I kako se onda spasiti od medvjeda ako te medvjed napadne? Samo si. U auto i vozi. A šta ako nemaš auto pored sebe? Nađeš ti sam u šumi. Ja imam. Imaš jedino ruksak u torbi, malo neke vode, malo neke hrane, kruha. Znam šta učiniti. Šta onda učiniti? Baciš medo ako imaš meso i onda pobjegneš. Uh-huh. Ili ono kao se praviš da kad ne vidiš, ili se praviš se da si mrtav. Mhm, dobra taktika. Ima neku bolju taktiku kako se spasiti od medvjeda, reci. Ne znam. Ja mu bacit meso i ja trčit. Se praviti metal. Žive li mačke samostalno ili u skupini? U... Stalno. Stalno, oni ne žive u skupini. Ne, a žive li vukovi u skupini? Žive. Koliko njih bude u skupini onda? Jedno i ono, 90 milijardi. 90 milijardi. A žive li male ptići u skupini? Da. Ptičice? Da, ali ima ih mega dvoje, troje i tako. Koje ptice znate nabrati? Znaš li ti neko ptice? Grlice. Grlice. Dobro. Još neko ptiče da znaš? Ovo. Čekaj, samo malo i to ćemo po redu. Još neko ptičicu. Zabravio si. Znaš li ti neku ptičicu? Ne znaš li ti jednu pticu nabrojati? Znaš li rodu? Znaš za rodu? Znaš ti neku pticu? Da. Reci. Crnu i bijelu. Crnu i bijelu? Da.
Znači neku vrstu ptice? E, znam ja. Čekaj samo malo, doći ćemo do tebe sada. Sova. Grlujica, sova, orao, ona koja ide na jug, orao i sova. Znači orao, sova, sova, orao i ona koja ide na jug i orao. A što je sa lastavicama? Što je sa vrapčićima? Što je sa golubima? Što je sa galebovima? Htio sam reći galeb, ali sam nisam se. Nisi se mogu sjetiti. Okay. Nisam znala reći. A što biste rekli? Tko ima najplaćeniji posao na svijetu? Tko dobiva najviše para za svoj posao? Ja! Ti? Da. A šta ti to radiš da dobivaš novice za svoj posao? Tata mi hoće sastaviti, a ja to, i on mi da samo jedan novac. Dobro, znači ko najviše zarađuje novaca? Koji, ja. Koja funkcija? Ja. Reci. Manji uvijek roditelji malo daju pare. Uvijek daju pare. Uvijek daju pare. I na što potrošiš te pare? Pa idem kupit što oni meni kažu i tak. Uzmem baš i idem kupit što oni kažu. Na što biste potrošili da, da dobite sada 100 kuna, 10 eura. De, na što biste... Prošle su kune. Prošle su kune, ispravila se sa 10 eura, evo ga. Dobro si me podsjetio. 10 eura. Što biste, na što biste potrošili tih 10 eura? Potrošio bi na sladoled. Dobro, ti? Pazi, imaš 10 eura. Na nešto. Na što prvo bi potrošio? Ne znam. Ne znaš na što bi potrošio novce? Na što bi ti potrošila? Na šljokice. Na šljokice? Na eurić. Na? Na eurić. Na eurić. Na eurić. Aha, dobro. Na što bi ti potrošila? 10 eura. Na šljokice isto. Odlično, ja sam vidjela da tu vi imate nekakve šljokice, hoćemo mi sad malo uzeti šljokice i ovako ih baciti na dvorište. Hm? Hoćemo? Ajmo! Naša ovotjedna zvjezdica ima 14 godina i svira klavir. Ona je Klara Špoljarić i u sljedećim minutama ispričat će vam svoju glazbenu priču. Nalazimo se u osnovnoj školi Ivana Kozarca u Županji, u glazbenom odjelu, a sa mnom je i Klara. Klara, pozdrav! Bok! Daj nam malo ispričaj svoju glazbenu priču. Kada si krenula, koliko zapravo imaš godine i koliko dugo već sviraš? Znači, ja sviram od moje 7. godine, znači već 7 godina. U glazbenu školu idem 5 godina. Uh-huh. Znači, sviram klavir. Baš mi se svidio taj instrument, uh-huh, već od vrtića i tad sam 2 godine i još svirala. Uh-huh. Gdje si ga prvi put vidjela? Je li to bilo negdje na televiziji, si ga čula negdje na radiju ili kako je to izgledalo? Jel se možda sjećaš uopće? Teta u vrtiću, u stvari ta učiteljica, uh-huh, klavira u vrtiću, vodila je zbor i onda je isto bila kao vodila je i instrument, uh-huh, da djeca sviraju klavir, pa sam ja odlučila. I onda si došla? Da. I odlučila da je to... Ta ljubav na prvi pogled. Da. Ljubav traje već 7 godina. Koliko si zapravo u tih 7 godina naučila? Pa dosta toga sam naučila. Naučila sam onako baš dosta i nastavnik mi kaže da sam dobro. Kako ti je ovdje u glazbenoj školi? Odlično. Sviđa mi se baš dosta. Nekad mi se malo ne da baš svirati, ali... Šta ti je teže? Solfeđo ili sviranje? Solfeđo malo. To je svima, tako da. Da. Što je zapravo, što bi rekla kakav je klavir instrument, osim što je veliki, glomazan i prekrasan? Pa znači, klavir je instrument, meni je kao nekakav moj prijatelj, jer uh-huh, kad se osjećam nekako tužno ili tako nekako, uvijek sjednem za klavir i sviram, uh-huh, kako se osjećam. Doma imaš nekakav klavir? Da. Imaš. Koliko onda često doma moraš vježbati da bi zvučila kao jedan pravi pijanist? Pa svaki dan vježbam, po možda najmanje 45 minuta. Uh-huh. I to bude dovoljno? Bude. Pa bude. Imaš neku najdražu skladbu?
Imam evo ovu koju ću vam osvirati. Koja je to skladba? Preludi od Frederika Chopina. Daj mi malo opiši sebe, kakva si ti inače, koji su ti možda ciljevi i ambicije u nekom doglednom periodu i da li će glazba naći nekako put u tvom životu i u budućnosti? Pa ja sam dosta tvrdoglava osoba. Odgovorna sam, volim raditi i svirati klavir. Za budućnost sam mislila možda glazbeno upisati srednju, ali ne znam još što bi bilo. Imaš još puno vremena ispred sebe, tako da ćeš još odlučiti. Što se tiče samog klavira, možda uz koju životinju, uz koji zvuk bi ga nekako okarakterizirala, povezala? Pa nisam baš o tom razmišljala, možda bi ga povezala, a ne znam, izgleda mi kao nekakva mačka, ali zvuk nije baš takav, zvuk je kao pjev ptica. Mm-hmm. I zapravo puno toga se može na klaviru dobiti sa zvukom. Da. Jesi bila na kakvim natjecanjima? Jesam, bila sam. Kako je to išlo, koje su nagrade osvajane? Pa dobro je išlo, malo me bila, uvijek me trema malo prije natjecanja, ali dobro je bilo. Ko je bilo zadnje natjecanje, gdje se održalo? A nisam sad ove godine još išla, mislim da ću ići, pa eto, vidjet ću. Kako bude, te trema pojede malo? Da, malo. To će s vremenom nestati. Ništa, Klara, obećala se nam čuti tvoju najdražu skladbu, pa mislim da je vrijeme da mi to malo i poslušamo. Može. Nakon priče o glazbi, prisjetimo se još jednom crteža tjedna. Dragi moji, s crtežom tjedna završit ćemo ovo tjednu šarenu epizodu emisije Tko zna zna. Ali družimo se u isto vrijeme na istom mjestu za točno 7 dana. A do tad mi ostanite dobri, zaigrani, veseli kao i do sada. I ne zaboravite mi crtati i pisati na adresu Trg doktora Franje Tuđmana 2, 32100 Vinkovci za emisiju Tko zna zna. Ili na našu mail adresu tkoznazna@vktv.gmail.com kada ću vaše crteže pokazati i u sljedećoj emisiji. A do tada, pusti svima i bok!